Preveći svima. Kao što možete odmah prepoznati ko radi u Crvenom križu, ja sam obilježena, dok je ova kolegica sa mnom radi na hitnoj. Ja se zovem Dajana Medić i radim u Crvenom križu Rovinj. Malo ćemo vam demonstrirati prvu pomoć. Naravno, svi u sportu se prije ili kasnije sretimo i sa ozljedama i mi ćemo danas tu djelomično, barem donekle malo pomoć da se evo, vi sutra u tim situacijama možete lakše snaći. Vjerovatno svi se ono kad se spomenu neke ozljede i normalno odmah je tu asocijacija bol i strah i to. Međutim, strah nestaje u momentu kad imate neka saznanja. Znači, znanje će vam pomoći, znanje o tim ozljedama i kako ih sanirati će vam pomoći da se bez straha s njima evo, nosite, ali i da pomognete vašem kompanjonu koji je bio s vama, kojem treba pomoć, tako da si možete jedan drugome sutra pomoć kad se nađete u toj situaciji. Znači, bitno je da možete, da imate kakvu takvu komunikaciju, da možete nekog zvati u slučaju da vam je potrebno i da znate da je to broj 194. Da li znate što trebate reći kad zovete hitno? Kada smo? Okej. Okay. Kako se zovemo? Čas je super, da. I čas je desno. Kada da prijemo? Imamo recimo 4 stvari koje su nam obavezne da im kažemo. Što se dogodilo, ko zove, zašto zove, šta se desilo i gdje ste, lokacija. Tako da onaj... 4 stvari koje uvijek moramo znati. Ako ne znamo u kojem slučaju kako se zove ulica, ja mislim da je bitno tako da ima postoji, da... Javit će vam se naši dispečeri. Naši dispečeri imaju ispred sebe 2 kompjutera sa otvorenim kartama, mapama i traže. Znači, ako vi ne znate točno ulicu, pitat će vas šta ima u blizini, da li je benzinska pumpa, da li je neka trgovina, da li... Oni će vam pomoći da nađeš točnu lokaciju i da vama pošalju što prije prvi slobodan tim. Tako, ono što je trebate ostati smireni, zapamtiti broj, reći ko ste, gdje ste i šta se dogodilo. Noj je pozlilo, ja sam bila pored njega. Svjesna sam da nije pao s nikakve visine, da nema neku traumu, da nema prijelom, nego mu je samo pozlilo. Prilazim mu, vidjela sam da nema nikakve opasnosti. Prišla sam mu i prvo ga uhvatim za ramena i nekog prodrmam. Da li me čuješ? Nećemo ga ja potresiti. On ne odgovara. Ne odgovara jer je bez svijesti. Znači, da li me čujete? Ne odgovara. Sljedeće šta napravim. Otvaram mu dišni put da vidim da li diše. To radim. Tako da mu glavu stavim na čelo, prste stavite na bradu. Glavu zabacite. Sad je dišni put otvoren. Prihvaćam sada sa jednom rukom to, sa drugom rukom pipam puls i promatram ovdje, spustim se skroz ovako da osjetim da li on diše i gledam paralelno njegov prsni koš da li se diže, da li diše. Ok, noa diše i pipam puls. Trebam ga okrenuti na bok jer će se ovako, ako ga ostavim ovako, noa će se ugušiti. Znači, a zašto će se ugušiti? Šta mislim? Jer smo tada skroz opušteni, jel' tako? U nesvijesti smo skroz opušteni. I postoji mogućnost da nam jezik padne u grlo, da se ugušimo. Vlastiti jezik će nas ugušiti. U Rusiji se desila jedna situacija koju uvijek navodimo. Bilo je neka, došla do neke eksplozije ili neke nesreće u nekom institutu. Vojska je došla i iznijela je sve i preživjela i ranjene, sve su iznijeli vani i legli ih na travu. Ali nisu napravili jednu stvar, nisu ih okrenuli na bok. I oni koji su bili živi, samo par sati više nisu bili živi. Znači, svi su sve, oni su se posvetili dalje gašenju i dalje radu. Međutim, i ovdje živi su se ugušili zato što im je vlastiti jezik zapao, jer osoba kad je bez svijesti nema reflekse, jezik zapadne i zatvori dišni put. Malo prije smo rekli, ukoliko se ne otvori dišni put, doće do prestanka rada, prestanka disanja i prestanka dišnja rada. Tako se neće osoba koja je nesvijesti da znate. Osoba je, znači, u nesvijesti, ali diše. Trebam ga okrenuti na bok. Uzimam jednu nogu, jednu ruku ću nastaviti ispod glave, drugu
da se mi prevrti. Ali uglavnom on sada diše i može u ovom položaju ostati siguran da se neće ugušiti. Znači bočni položaj, samo sad malo ti ćeš meni. Ne. Se treba drugi budi. Ovako mu zavati. Znači, zradiš sve sa dvije ruke i stavi su neki se tišu. Gledaj da je uvijek 90, gdje ćemo biti udobnije. Tu ruku stavljamo, ali držimo jer on je nesiti kao ruka dole. I ćemo u momentu, mi smo sad došli i osoba ne diše. Pomagaš na pat. I ne diše, ali ne diše. Znači sve smo kontrolirali i osoba ne diše. Umjetno disanje. Ovo su nam pametne lutke koje će mjeriti koliko ste vi uspješni u reanimaciji. Koja sad imamo, znači ne, osoba niti nema svijesti, provjerili smo disanje, diže se prsni koš, ne osjetimo nikakvo strujanje zraka na obrazu kad smo se spustili dole i ne pipamo puls. Znači, vi morate biti srce za tu osobu njenu, vi morate biti njeno srce dok ne dođe hitna. Na koji način? Da li je iko u školi slušao predavanje prve pomoći? Imali ste? Ne. Nešto ste spomenuli. Ali gledali ste sigurno nekad neku seriju, neku film. Ne znate kako se to radi. Masiraš, okej. Dva ukuha, bravo. 30 masaža, dva ukuha. To je taj omjer koji je sad onaj, po kojem se radi. Znači, sve vrijedi kao i do sada. Uvjerili smo se da je scena sigurna, da nema znači, neke opasnosti za nas. Prilazimo osobi koja je, ali gledamo, možete mi pomoći? Da vam čujete? Osoba ne odgovara. Opet, zabacujemo. Otvaramo dišni put, provjeravamo, molim vas, brojite mi do 10. 1, 2, 3, 4, pipam puls, ne pipam, ne osjetim ništa. 7, 8, 9, 10. Osoba ne diše, započinjem umjetno... Zovem hitnu. Tako, započinjem masažu. Idemo, masaža, da li neko zna lokaciju, gdje se, na kojem mjestu? Tu na srcu. Dobro, znači imamo tu srce. Tu, lijevo. Di, dobro, lijevo. Imamo svi prsnu kostu po sredini prsnog koša. Negdje na sredini te prsne kosti ćemo postaviti svoj dlan. Korijen dlana. Isprepušemo prste sa drugom rukom. To je uvijek otprilike i u razini sa bradavicama. Ali znači sredina prsne kosti, staćemo sa strane, za to vrijeme ova druga osoba koja vam pomaže, zove hitnu. Govori gdje je lokacija, šta se desilo. A vi počinjete odmah znači, sa kompresijama. Korijen dlana, sredina prsne kosti, ruka vam je ravna, znači nema savijanja laktova i 5 cm, znači mora kompresija biti znači 5 cm, dubinu i onda otpustiti do kraja, ali ne odizati dlanove. I mora biti frekvencija nekih 100-120 u minuti. Tu mi imamo onaj ritam stay in life. Upravo u tom. Znači to izgleda lako. Ako imate nekog drugog, ide se
kompresije, neko drugi je na dišnom putu, vrši upuhivanje i onda se ne izmjenjujete. Izmjenjujete 32 do dolaska hitne. Nije potrebno upuhivati, nije potrebno makar samo... Sad se u koroni prestalo to izbacilo. Zašto? Ne samo zbog korone, nego se i prije to Amerikanci sad rade i studiju, vjerovatno će se to u potpunosti izbaciti, zato što u našem tijelu, u vašoj krvi, ostane još uvijek dovoljno kisika i onda je bitno tu krv, puno je efikasnije da smasirate bez prestanka, jer onda ta krv sa kisikom još uvijek dopremite do glavnih vitalnih organa. Tako da upuhivanje je puno manje bitno, ali masaža srca je najbitnija što prije početi i da ona bude kvalitetna. Tako da vama velikima će ovo biti, možda vama malo već manje, ali morate, probat ćete sve jedno. A ima nekih koji nikad nisu ni došli ovdje? Ima. Ajmo, daj koji nikad nisu došli da probaju. Ajmo, svi!